Iako su parlamentarni izbori pred vratima, još je uvijek velik broj onih koji nisu sigurni hoće li u nedjelju izaći na birališta i dati svoj glas nekoj od političkih opcija. Dok su pojedinci ostali vjerni dvama velikim centrima političke moći, postoji broj onih koji će na svojim listićima glas dati alternativnim opcijama. Za koga ćete glasati? HDZ. Ja shvaćam da je puno lopova. U HDZ-u dosta ima. Vidim od Škore, SDP-a i ostalih, tu ne može biti ništa. SDP. Mislite da su oni najbolji? Pa jesu, bili su dosta bolji nego ovi lupeži HDZ-ovi. Za HDZ. Zašto? Zato što to je naša hrvatska stranka, domoljubna stranka. Za nemamo drugih domoljubnih stranaka? Imamo, ali to je jedna stranka s kojoj smo osnovali državu i za nju ću glasati dok sam god živ. Za HDZ. Što znaju lijepo sve šestno spremiti, dok se drugi javjerte. A smeta me to što se prema ljudima koji su se borili za ovu zemlju ponašaju prestrašno. Evo, to mi najviše smeta i to je razlog zašto idem za domoljubnu koaliciju. Za Srđe grad, SDP i HDZ, neko od njih će pobijediti, ovi mali ne vjerujem i onda sumnjam, neće se ništa dogoditi pametno. A nažalost među mladima sve manje onih koji vide smisla u izlasku na izbore. Ne izlazim na izbore. Koga god glasam, bit će ili slično ili skoro isto. Vjerojatno prve dvije političke opcije nisu toliko nama privlačne, a znamo da će pobijediti neko od njih dvoje. Ne? Tako da nemamo šta izabrati. Ne bih volio glasa za HDZ, SDP, od njih ne očekujem neke promjene budući da stalno krše predizborne obećanja. Ovako, recimo, na platforma možemo ili tako nešto. Ljudi ne izađu onda se žali. Treba glasat pa znači nešto. Kome god dali svoj glas u nedjelju, ostaje nada kako će nam budućnost donijeti svijest o tome kako izlazak na izbore uistinu građanska dužnost svih nas.